Kad je Isus izlazio iz hrama, jedan od učenika mu reče: Učitelju, pogledaj, kakva li kamenja, kakve li građevine. Vidiš li kako je velika, odgovori mu Isus. A bit će porušena, tako da od nje neće ostati ni kamen na kamenu. Dok je sjedio na Maslinskoj gori nasuprot hramu, Petar, Jakov, Ivan i Andrija nasamo ga upitaju: kada će se sve to dogoditi? Kojim će se znakom najaviti ispunjenje svega toga? Isus im odgovori: pazite da vas tko ne zavede. Mnogi će doći pod mojim imenom, proglašujući se Mesijom, i mnoge će zavesti. Kad čujete da blizu vas izbijaju ratovi i vijesti o dalekim ratovima, ne uznemirujte se. Sve se to mora dogoditi, ali svršetak još neće doći. Zarati će narod protiv naroda i kraljevstvo protiv kraljevstva. Biće potresa u mnogim dijelovima svijeta i zavladat će glad. Sve je to samo početak strašnih muka. Kad se to počne događati, budite na oprezu. Predavat će vas sudovima i bičevati u sinagogama. Izvodit će vas pred upravitelje i kraljeve zato što ste moji sljedbenici. To će biti prigoda da im svjedočite o meni. Radosna vijest mora se najprije navijestiti svim narodima. Kad vas uhite i predaju sudu, ne brinite se unaprijed što ćete govoriti, jer će vam tada biti dano što da kažete. Nećete govoriti vi, nego Sveti Duh. Brat će brata i otac dijete predavati na smrt. Djeca će se dizati protiv roditelja i predavati ih da ih ubiju. Svi će vas zamrziti zbog mene, ali tko ustraje do kraja, spasit će se. Kad vidite svetogrđe da stoji ondje gdje ne smije stajati, čitatelju shvati o čemu je riječ. Neka oni koji se zateknu u Judeji bježe u goru. Tko se zatekne na krovu, neka ne silazi u kuću što uzeti. Tko se zatekne u polju, neka se ne vraća pogrdač. Teško trudnicama i dojljama u to vrijeme. Molite se da ne morate bježati zimi, jer će to biti dani tako strašnih nevolja, kakvih nije bilo otkako je Bog stvorio svijet, niti će ih biti ikad poslije. I da Gospodin ne skrati to vrijeme nevolja, nitko se ne bi spasio. Ali on je skratio te dane zaradi svojih izabranika. Kaže li vam tada tko, evo Mesije, ili eno ga ondje? Ne vjerujte, jer će ustati brojni lažni Mesije i lažni proroci, te činiti čudesa, ne bi li, bude li moguće, zaveli i Božje izabranike. Budite oprezni, unaprijed sam vas upozorio. U vrijeme kad prođu sve te strahote, sunce će potamnjeti i mjesec neće sjati. Zvijezde će s neba padati i nebeske će se sile potresti. Tada će ugledati Sina čovječjega kako dolazi na oblacima s velikom moći i slavom. On će poslati anđele da saberu njegove izabranike sa svih strana, sa svih 4 vjetrova, od kraja zemlje do kraja neba. Učite iz prispodobe o smokvi. Kad joj na granama izbiju nježni pupovi i kad potjera lišće, znate da je ljeto blizu. Također, kad vidite da se zbiva sve o čemu sam vam govorio, možete biti sigurni da je Gospodinov povratak blizu, na samim vratima. Zaista vam kažem, ovaj naraštaj neće proći dok se sve to ne dogodi. Nebo i zemlja će proći, ali moje riječi ostaju zauvijek. Nitko međutim ne zna dana ni ure kada će se to dogoditi. Ne znaju ni anđeli na nebu, pa čak ni sin. Zna samo Otac. Bdijte dakle, istražite, jer ne znate kada će se to zbiti. Dolazak Sina čovječjega može se usporediti s odlaskom čovjeka koji je otputovao u drugu zemlju. Prije polaska kuću je povjerio na brigu slugama. Svakome je zadao posao, a vrataru zapovjedio
da budno čeka njegov povratak. Bdite dakle, jer ne znate kada će se Gospodar vratiti, uvečer, u ponoć, u ranu zoru, kad pjevaju pjetli, ili ujutro, da ne dođe iznenada i nađe vas kako spavate. Što kažem vama, kažem svima, budno iščekujte njegov dolazak.